Zvonko i izgubljeno zvonce. Savršen je dan u gradu igračaka i svi se bude. Pitam se, je li se Zvonko probudio? O, vrijeme je za ustajanje. Čeka me naporan dan. Bok, Skočo. Nemam se vremena igrati s tobom danas. Danas imam puno posla. Igrat ću se s tobom kasnije kad dođem doma. Posiću ulicom se ja, rado ću povest svakoga. Poseći pjevam stalno ja, kad moja Marta vožnju zatreba. Moj taksi stao je kod štanda maloga, da tini drago ja pomognem sad. U mene vjeruju u mom gradu svi, dok taksi vozim svoj svi vjeruju. Vozit ću ulicom se ja, rado ću povest svakoga. Hej, moja kapa nije zazvonila ovaj put. O ne, nema zvonca s moje kape. To mi je najomiljenije zvonce na cijelom svijetu. Gdje bi moglo biti? Bi li to moglo biti moje zvonce? Ne, to je gradski sat. O, ni to nije moje zvonce. Znači da je izgubljeno. Pa, naći ću svoje zvonce gdje god da je. Hoću. Čak i ako bude morao pretražiti čitav grad. Tu nije. Ne. Niti tu. A nije niti ovdje. Jao, Zvonko, izgledaš umorno. O, dugouhi, izgubio sam svoje krasno zvonce. Imao sam ga jutros, ali ga sada ne mogu nigdje naći. Tražio sam iza trgovine, u krevetu ruža i u kanti za smeće. Jesi li jutros bio na tim mjestima? Pa ne. Zašto onda tražiš na tim mjestima? Nemoj tražiti na mjestima na kojima nisi bio. Pođi na mjesta na kojima si bio, gdje je tvoje zvonce moglo ispasti. Jao, dugouhi, to je dobar plan, ali... ne znam gdje da počnem. Vrati se istim putem. To znači da počneš ovdje gdje si sada i vratiš se unatrag kroz sva mjesta na kojima si bio. Naravno. Odmah ću krenuti unatrag. Hvala, dugouhi. Ti smiješni mali Zvonko.
mehanički klaune. Izgubio sam svoje zvonce i idem unatrag na sva mjesta na kojima sam bio. Ja ga nisam vidio, Zvonko. Ali ako će pomoći, ja ću ići unatrag. Mislim da to neće pomoći. Pa, sjećam se da si bio u gospodinu Iskrićevoj garaži prije nego što si me dovezao ovamo. Da, točno. To je natrag iza ugla. Ondje? Hvala, mehanički klaune. Evo idem, vraćam se iza onog ugla. Opa, Zvonko, je li tvoj auto zapeo u rikvercu ili nešto? Ne, izgubio sam svoje zvonce pa ga tražim svugdje gdje sam bio. Izgubljeno zvonce, kažeš? E, to je izazov. Sviđa mi se. Hej, bi li volio da ti izradim novo zvonce u svojoj garaži? Ne, hvala, gospodin Iskrić. Ja ću se vratiti na sva mjesta na kojima sam jutros bio. Vratit ćeš se na sva mjesta? To je dobar plan. Sjećam se da si jutros isporučio paket od mene za Dinu. Možda si ondje izgubio svoje zvonce. Dinin štand, naravno. Sad se samo trebaš vratiti iza ugla odavde do tamo. Hvala još jednom, gospodin Iskrić. Evo idem, vraćam se iza ugla odavde do tamo. Što ti je, Zvonko? Izgubio sam svoje zvonce. Znam, vraćaš se istim putem kako bi ga pronašao. Da, jesi li ga vidjela? Žao mi je. Čekaj, što kažeš na novo zvonce? To imam, ali mislim da ga trebam pronaći. Hvala, Dina. Ali jednostavno moram imat svoje staro zvonce. To mi je najdraže zvonce od svih. Razumijem. Pa, da vidimo. Doveo si majmunicu Martu s kolodvora do mog štanda. O, tako je. Hvala, Dina. Ravno iz grada, dvije ulice dalje, eto kolodvora. Nigdje ne vidim svoje zvonce. Možda ga više nikada neću vidjeti. Bog, Zvonko. Joj, baš izgledaš tužno. Izgubio sam svoje omiljeno zvonce s kape. Po čitavom sam gradu išao unutrag tražeći ga. Pa, gdje si bio prije no što si došao na kolodvor? Bio sam doma. Pa onda pođi tamo tražiti. Hvala ti, medvjedice Matea. Žao mi je, Skoču. Ne mogu se sada igrati. Moram naći zvonce. Čekaj. Preskočio sam korak. Kvrgo me srušio prije no što sam ušao u auto. Moje zvono! Sigurno je ispalo kad si me srušio, Skočo. Ali sam ga pronašao. Jesam! U redu, Skočo. Sad sam spreman za igru. Igrat ćemo igru od koje moja kapa stalno zvecka.